u povodu 10 godina od kako se održava seminar bunjevačkog stvaralaštva istinski izašao zbornik radova pod nazivom Čuvari tradicije, upravo povodom ovog jubileja, i to u nakladi Hrvatskog kulturno-prosvjetnog društva Matija Kubic, koji je i organizator seminara. Za ovaj zbornik mogli bi reći da će stvarno će zauzeti jedno posebno mjesto u nakladništvu manjinskom hrvatskom, budući da je prvi puta da je ovako nešto izašlo gdje je obuhvaćeni svi, da kažem, tradicija, kultura, baština, riječ je identitet bunjevačkih Hrvata, i to kroz poglavlja koje obrađuje, a to su prvo poglavlje se tiče povijesti, to su crtice iz povijesti društva, naroda i mjesta. Zatim tu je poglavlje posvećeno glazbi, potom nošnji i rukotvorinama, potom bunjevačkim igrama i narodnim običajima. Dakle, tu je na jednom mjestu u zborniku kojeg možemo smatrati jednom vrstom udžbenika, vodiča, priručnika, koji može poslužiti onima koji eventualno već poznaju običaj i tradiciju, tradicijsku baštinu bunjevačkih Hrvata, da se podsjete, jer je tu sve na jednom mjestu, a oni koji ne znaju da je to, mogu da pročitaju, da nauče i da saznaju mnogo o Hrvatima na sjeveru Bačke.